Dragi prijatelji, u zadnje vrijeme nazvalo nas je više ljudi i pitalo za broj žiro računa jer bi željeli pomoći zapravo kako emitiranje zapravo TV programa, tako i drugi rad zapravo koji mi imamo u crkvi. To je apsolutno biblijski. Biblija kaže u Galačanima 6, kaže u 6. stihu, neka onaj kojega se uči riječ dijeli svoja dobra s onima koji ga naučava. Mi nikada nismo posebno za televiziju zapravo govorili da bi netko trebao nešto dati. Ni sada ne želimo nikoga prisiljavati ili što slično učiniti, ali ako doista Bog to stavlja u vaše srce, onda znajte zapravo da je to jedna dobra stvar koju će Bog iskoristiti da blagoslovi vas. Potpuno je zapravo normalno i biblijski da onaj koji je poučavan riječi također reagira na to i da zahvali zapravo kroz dar za ono što prima. Tako vidimo u Rimljanima 15. poglavlje od 25. do 27. stiha gdje apostol Pavao kaže sada idem u Jeruzalem služeći svetima jer se onima u Makedoniji i Ahaji svidjelo poslati neki prilog za siromašne u Jeruzalemu. U istinu im se svidjelo, a i dužnici su njihovi. Jer ako su pogani postali dionicima njihovih duhovnih dobara, dužni su im i u tjelesnima poslužiti. Ako vas Bog potiče, ako imate na srcu, nama će biti drago da posijete zapravo u ono što je za vas također hrana, duhovna hrana koju primate. Posijte i vjerujemo da će Bog i vas blagosloviti i ono što primate daleko će vam se više isplatiti.